Obnova ulice Vatroslava Lisinskog kod Starog grada, uređenje Havdalićevog trga, rekonstrukcija Knegenečke ulice i rasvjeta Bombelesove ceste, projekti su za koje se zalagao varaždinski HDZ, ali i uvjetovao svoju podršku proračunu grada Varaždina za ovu godinu. Ja ću podsjetiti, dakle, sve ove projekte koje sam nabrojao, dakle, ova 4 komunalna projekta su bili su u najavi realizacije za vrijeme prethodnog gradonačelnika, dakle, gospodina Čehoka, kada smo, to je činjenica, bili zajedno u koaliciji s njim. Međutim, u 4 godine mandata koliko smo bili zajedno, do realizacije istih nije došlo. To je, dakle, prva stvar koju želim reći. Druga stvar, HDZ, bez obzira što neki u gradskom vijeću i na političkoj sceni u gradu Varaždinu žele nas prikazati kao da smo u nekoj tihoj koaliciji sa SDP-om, to nije tako. Mi ćemo i nadalje biti konstruktivna oporba i mislim da je upravo ovaj način na koji HDZ djeluje u gradu Varaždinu, dakle, da ima svoje inicijative, da ima svoje prijedloge, da gura te prijedloge u, ako možemo tako reći, u proračun, inzistira na njihovoj provedbi, način na koji bi oporba trebala djelovati. Dakle, puko kritiziranje i destruktivnost nije nešto što je odlika HDZ-a, niti će biti. I dok se u ulici Vatroslava Lisinskog na veliko radi, Habdalićev trg tek čeka uređenje. Kao što vam je poznato, još 2016. godine proveden je urbanističko-arhitektonski natječaj te je jednom autorskom timu dodijeljen projekat za uređenje tog trga vezano uz sami naš park u strogom dijelu grada. Evo, 6 godina je prošlo, nije se krenulo realizaciju. Meni je drago kao stanaru ovog dijela grada, kao vijećnici u Gradskom vijeću grada Varaždina, da će se ovih dana potpisati ugovor sa izvođačem radova, jer je javna nabava završila. Projekat je vrijedan 3 milijuna 750 tisuća kuna i evo, veselim se da ćemo uskoro imati jedan lijepi novi trg u gradu. U Hrašćici su obnovljene 4 prometnice, zamijenjene su dotrajale bandere, uvedeno je centralno grijanje u društvenom domu, a u ovom varaždinskom naselju još je projekata za koje očekuju podršku iz gradskog proračuna. U planu imamo gradnju dječjeg vrtića, zatim trebalo bi u dogovoru sa gradom i sa NK Varteksom riješiti problem nedostatka parkirnih mjesta kod sportskog centra. Isto tako bi trebalo ovo postojeće parkiralište koje je na toj lokaciji presvući sa slojem asfalta. U planu je gradnja tribina, zatim imamo u planu gradnju crkve u Hrašćice. Isto tako bi trebalo i instalirati novo dječje igralište kod poslove stambene zgrade u ulici Vjekoslava Cerovečkoga. Evo, na sreću, ove godine su stanovi popunjeni. Radi se naime o mladim obiteljima sa malom djecom i dječje igralište je doista potrebno. U Gornjem Kućanu uređuje se Knegenečka ulica, a izgrađena je nakon desetljeća nova trafostanica. Trenutno Knegenečka ulica ne ide u cijelu realizaciju, nego bi se trebalo još nastaviti projekt i u 2023. završiti se. I drago mi je da su mještani dočekali obnovu ulice jer je stvarno bila potrebna. Varaždinski HDZ inicirao je i uređenje dječjeg igrališta u Črncu, a kako je naglašeno na konferenciji za novinare, i dalje će u gradskom vijeću biti konstruktivna oporba koja će predlagati i zalagati se za projekte na području grada Varaždina.